Jučerašnji put sam topa označit će kraj mjeseca Ramazana. Slijede nam dani Bajram, jedan od najradosnijih muslimanskih praznika. Ramazan je bio prilika da se osvrnemo jedni na druge, pružimo podršku i pomoć onima kojima je potrebno i pokažemo da su humanost i saosjećanje vrijednosti koje krase našu zajednicu. Mjesec milosti i oprosta ukazao nam je na snagu volje, ojačao vjeru, učvrstio karakter, ali i doprinio intenziviranju osjećanja solidarnosti, tolerancije, međusobne brige i uvažavanja. Neka predstojeći dani donesu vjeru da ćemo izazove sa kojima se kao društvo suočavamo uspješno savladati, kao i bajramsku radost koju želim da podijelite sa svojim komšijama, ukućanima i prijateljima. Svim pripadnicima islamske vjeroispovijesti u Plavu, Crnoj Gori i Pjasku u ime opštine Plav i u lično ime upućujem najiskrenije čestitke. Bajram Šerif, Mubarek Olsun.